Dobar dan, dosta kolega me je pitalo, pa evo prenosim svoja početna iskustva u radu na Teamsu. Pokazat ću objasniti kroz nekoliko koraka kako bi vam bilo lakše pratiti. Prvi korak bio je da podijelim dokument sa korisničkim imenom i lozinkom kako bi učenici i roditelji mogli pristupiti e-dnevniku i pogledati ocjene. Velik broj roditelja je uspio odmah na početku, a dio roditelja nije uspio. Probleme koji su se javljali rješavali smo zajedno. Roditelji bi uslikali ekran i fotografiju sa greškom poslali bi da vidim da li mogu da riješim. Ono što nisam uspijevala da riješim, za pomoć sam molila administratora škole, nastavnika informatike Duška Oljaču, koji je u najkraćem mogućem roku veoma brzo zaista prosljeđivao slikovna uputstva i na taj način pokazao kako da prevaziđemo probleme koje smo imali tokom prijavljivanja u Eduis. Uslijedile su obuke za Microsoft Office 365, korištenje alata i servisa kako za nastavnike, tako i za učenike. Na tim obukama dobili smo veoma mnogo informacija od stručnjaka iz Lanaco kompanije i bilo je veoma teško sve te informacije odjednom upiti i zapamtiti. Pa smo odlučili da bi bilo dobro da vježbamo i na taj način učimo. Na inicijativu Dijane Peškir, koja je inače majka mog učenika, odlučila sam da zakažem probni sastanak za učenike. Na tom probnom sastanku ja sam podijelila sa učenicima pjesmu u timu, znači prvo sam aktivirala tim srpski jezik, zatim sam poslala poruku sa zakazanim sastankom i postavila jedan Word dokument, pjesmu Kad porastem biću. Radi se o motivacionoj pjesmi koja podstiče učenike na učenje kako bi mogli ostvariti svoje snove kada odrastu. Tekst ove pjesme postavit ću u opisu videa za one koji žele da koriste također ovu pjesmu. Naravno, vi možete izabrati i neki drugi sadržaj za prvi sastanak sa učenicima. Nakon što je prva djevojčica uspjela da otvori poruku i pročita dokument, javila mi se i ja sam zamolila sve ostale također da se jave. Međutim, bilo je dosta poteškoća. Zatim sam zamolila majku djevojčice, gospođu Radovan Kamberetu, da pripremi slikovno uputstvo i postavi u Viber grupu roditelja, što je ona i učinila. Napravila je veoma detaljno slikovno uputstvo kako učenici mogu ući preko Eduisa u Teams i pronaći poruku koju sam postavila u timu srpski jezik. Također pripremila je i uputstvo na koji način mogu da odgovore na moju poruku. Veliku pomoć također imala sam i tokom sljedećih par dana od Aleksandre Demković, majke moje učenice, koja je otkrila kako da riješimo još jednu grešku koja nam se javljala, a to je da sa neispravnim učeničkim nalozima, u slučaju neispravnog učeničkog naloga, učenici mogu da se u Teams prijave i putem Gmaila ili nekog drugog maila, ali u tom slučaju ne dobijaju nikakva obavještenja iz tima. Majka Drljača Ivana je lično odlazila kod djece u nekoliko navrata i instalirala potrebne programe i pomagala da se uključe u rad u Teamsu. Tako da moram ovdje istaknuti
veoma veliku aktivnost, angažovanost i zainteresovanost roditelja i podršku koju su oni uputili djeci tokom učenja rada u Teamsu. Za odgovaranje na moju poruku u Teamsu učenici su imali nekoliko dana, rok nije bio ograničen i uspjelo je na poruku odgovoriti 23 od ukupno 24 učenika. Jedan učenik nije uspio jer je pokvaren mu telefon bio. Sljedeći moj korak, treći korak, jeste bio kontakt sa mojom sestrom Draganom Domuzin, koja je inače učiteljica u školi Desanka Maksimović u Dragočaju i imala je iskustva u radu sa Teamsom. Ona je napravila tim sestre u kojem smo nas dvije vježbale, u kojem je ona dosta toga pokazala. Razmjenjivale smo znanja, pokušaje, učile sistemom pokušaja i pogrešaka i ta znanja odlučila sam da primijenim u radu sa svojim učenicima. Nakon toga, moj četvrti korak bio je kreiranje tima učiteljice. U ovaj tim uključila sam učiteljice i neke od nastavnika iz naše škole. Zakazala sam video sastanak i svoja znanja koja sam stekla u radu sa mojom sestrom pokušala da prenesem, djelimično uspjela, u timu učiteljice. Šta je to što smo vježbale? Vježbale smo kreiranje tima, vježbale smo dijeljenje ekrana, snimanje časa i ostalo što smo smatrali za potrebno. Radili smo također sistemom pokušaja i pogrešaka, a nakon analize aktivnosti u timu učiteljice ja sam vidjela šta je to na što trebam obratiti pažnju, koje propuste sam napravila u učenju i radu i napravila svoju prvu video lekciju za Teams koja je bila uputstvo kako da se prijavi na zakazani sastanak. Ta lekcija namijenjena je učenicima i nakon toga moj peti korak je bio da zakažem video sastanak sa učenicima. Odabrala sam da to bude u timu VROZ, vaspitni rad u odjeljenskoj zajednici. Na osnovu prethodnih iskustava održan je ovaj sastanak. Veoma uspješno sastanku je prisustvovalo 19 učenika. Ostali su izostali iz opravdanog razloga jer su im roditelji radili i tokom ovog sastanka također moram skrenuti pažnju na veliku pomoć od strane majke Radovanke Berete, koja je iz ugla učenika davala uputstva šta učenici mogu da kliknu, šta da urade kako bi podigli ruku i javili se za riječ tokom video sastanka. Tako da je sastanak veoma uspješno protekao. Nakon ovog sastanka ja sam napravila nekoliko video lekcija za vježbanje u timu, odnosno u Teamsu. I te lekcije sam objavila na YouTube. 7. korak koji ću danas napraviti jeste da vam dam preporuke šta je to što vi možete učiniti da biste olakšali svoj rad u Teamsu i da biste prevazišli, odnosno ne biste imali greške i propuste koje sam ja činila. Za početak kreirajte probni tim. Probni tim sam ja kreirala na taj način što sam u taj tim uključila jednog jedinog dodatnog člana osim mene, a to je moja kćerka koja je također učenik osnovne škole. Znači, uključila sam je preko njenog naloga u Eduisu, preko njenog učeničkog naloga. U tom probnom timu vi, ako nemate dijete koje je osnovnoškolskog uzrasta i koje nema
nema učenički nalog, možete uključiti jednu kolegicu ili nekoga ko je voljan sa vama da vježba. Ukoliko ne znate kako da kreirate probni tim za vježbanje, možete ući na YouTube i pronaći lekcije koje sam postavila. Jednostavno ukucate Marina Radaković, kliknete na moju sliku i pojavit će vam se lekcija kreiranje tima u Teamsu. Nakon što kreirate svoj probni tim, pogledajte i ostale lekcije jednu po jednu, a potom vježbajte u timu, u tom svom probnom timu. Sva svoja znanja i iskustva bilo bi dobro da nakon toga podijelite i vježbajući u timu sa drugim nastavnicima i učiteljima, primjera radi u timu učiteljice, jer svako od nas prilikom probavanja, prilikom vježbanja uoči neke nove detalje koje do tada neko drugi nije uočio, a korisno je svima da se ti detalji podijele. Posljednje što ćete učiniti, to je da organizujete sastanke u timovima sa učenicima i da svoja znanja primijenite. Naravno, organizovati sastanak možete i u radu sa roditeljima, organizovati roditeljski sastanak i svoja znanja primijeniti u tom sastanku. To bi bilo to za danas od mene. Hvala mnogo na pažnji, nadam se da sam vam pomogla.